sjećanju mu je ostao vrisak izgubljenih. Miris iz spaljenog drveća i pepeo što je padao poput snijega. Bio je dječak kada mu je brat izgubio život braneći njihove domove, a Gorvan se zakleo da će pronaći i uništiti biće koje je donijelo takvu patnju. No, godine su ga naučile da mržnja i mač često donose samo nove rane, a sjena zmaja pratila ga je poput oluje iznutra. Jedne noći, dok je sjedio pokraj ognjišta, hladnoća mu je prodrmala kosti, a zatim je u snu začuo neobičan glas.